Cijenjene gledateljice, uvaženi gledatelji, ljubitelji sporta, lijep pozdrav, poštovanje. Evo nas u sportskim minutama. Televizija 1 pred nama, novo sportsko izdanje emisije Dribbling. Tri su interesantna priloga. Odmah krećemo na posao. A ovog vikenda igraju se utakmice 9. kola Max TV prve Hrvatske nogometne lige. Ono po čemu ćemo ga pamtiti, to je 5 čistih, uvjerljivih pobjeda domaćih sastava. Postignuta je čak 23 pogotka. Hajduk pred 6000 gledatelja savladao Slaven Belupo 4:0. Nastavlja se agonija Splita. Jučer poraženi u Osječkom gradskom vrtu 3:0. Ništa bolje nije prošla ni Cibalija u Kranjčevićevu, gdje je Lokomotiva pobjedila sa 4:0. Istra, Inter, čak druga uzastopna pobjeda Istre 4:1 i sinoć u ljepotici prvenstva pred više od 5000 gledatelja pukla je petarda na Riječkoj Rujevici. Rijeka je porazila i posramila Dinamo čak sa 5:2. Ostavku je odmah nakon susreta podnio Dinamo trener Zlatko Krančar. Naša ekipa jasno je bila na poljudu. Evo kratkog osvrta na sve utakmice. Posljednju utakmicu bijeli su na poljudskom travnjaku odigrali 25. kolovoza, a povratak na obnovljeni tepih poljudske školjke bio i više neuspješan. Gost za povratničku utakmicu i nije mogao za Hajdu biti bolji. Slaven Belupo nikada u povijesti nije slavio Splitu. Koprivničanci se izgleda pomire sa porazom prije ukrcaja u autobus za Split. Pred više od 6000 gledatelja tako je bilo i ove subotnje večeri. Početak utakmice doduše nije bio dojmljiv za bijele, ništa nije mirisalo na gostujuću katastrofu. Dugo su se bijeli mučili, no kad je Ahmed Said načeo goste, gledali smo drugačiju predstavu. Primio je u 37. dugu loptu, lakoćom se riješio dvojice plavih i onda ljevicom sa lijeve strane nacijelio suprotan kut Gorana Blaževića. U drugom poluvremenu gosti su se još više otvorili, a bijeli su to iskoristili. U 71. minuti Kožul je ušao u kazneni prostor sa lijeve strane. Lopta se nezgodno odbila od Arapa i Štigleca, tako da Saidu nije bilo teško udvostručiti prednost. 3 minute kasnije Ante Erceg je utrčao u prazan prostor, sjajno proigran od Berija i gostima nije bilo spasa. 3:0. Potom su Hajdukovi strelci svoje mjesto ustupili Ohanzi i Futaču, koji su nedugo zatim sjajno izigrali gostujuću obranu, a Mađar je postavio konačni 4:0. Ništa, nakon 4:0 ne možeš biti nešto previše pametan. Čestitam Hajduku na zaslužene pobjedi, kaznili su sve naše pogreške. Mi smo u četvrtom porazu u nizu i meni kao treneru preostaje dat apsolutni svoj maksimum i učiniti sve da stabiliziram ekipu koja je u zadnjih par kola zbog razno raznih okolnosti destabilizirana. I to se vidi kroz periode dobre igre u svakoj utakmici, međutim jednostavan način na koji dobivamo golove i gubimo utakmice ispod razine. Nije meni kao treneru lako, nije momčadi lako. Kažem, da ćemo sve da se izvučemo iz ove situacije. Čestitke moje momci na uvjerljivoj pobjedi. Rezultat 4:0 govori sve za sebe. Ja mislim da ste to svi vidjeli. Kad smo dali onaj drugi gol, to su se opustili, to imate pravo. Nisam prestao vjerovati ni u ove momke kad smo i 4:0 gubili. Zato treba ostati skroman i dalje samo tvrdo raditi, to je jedini putokaz za moju ekipu. Lokomotiva Cibalija 4:0. Domaći su pred 200 gledatelja deklasirali Vinkovčani i potvrdili pobjedu iz Koprivnice. Isto kao u Splitu, domaćin je poveo u 37. minuti preko Doležala, a u samom finišu prvoga dijela pogodio je i Marić. Treći domaći pogodak potpisuje Bočkaj, a konačan ishod djeluje Grezde 3 minute kasnije, točnije u 76. minuti. Istra Inter 4:1. Puljani su do nova 3 boda došli zahvaljujući odličnoj igri u prvi 45 minuta kada su postigli 3 pogotka. U 17. minuti Zaprešićan je iz gužve načeo Bertoša, u 25. prednost je povećao Šime Gržen. U samoj završnici prvog dijela u 44. minuti iz kaznenog udarca pogodio je Valentino Stepčić, rukom je igrao prethodno Čeliković. U 79. minuti Nigerijac Solomon je solo prodora povećao na 4:0, da bi 2 minute kasnije Inter smanjio autogolom Bugarina Arsena Georgijeva. Osijek Split. Dugo je domaći sastav lomio splitske crvene, potpuno su dominirali, no nije bilo mirnoće u završnici, a sigurno na gostujućim vratima bio i Duka.
Kada nije išao iz igre, Osijek je poveo iz prekida. Jakić je lopta pogodila u ruku koja je bila uz tijelo, no Mlakar je pokazao na bijelu točku sa koje je Antonio Perošić bio siguran. Točku na i je u finišu stavio Aljoša Vojnović pogodcem u 83. i 88. minuti. Prvi gol postigao je glavom, a drugi velemajstorski petom za konačnik 3-0. Rijeka Dinamo 5-2, već nakon 17 sekundi igre osjetio se da će ovo biti velika riječka noć, da je pred Dinamo težak poraz. Nakon konfuzne reakcije plavi stopera i vratara Šempera, Gavranović je mirno poentirao u 17. sekundi. U 33. minuti ubacio je Vešović, a Austrijanac Gorgon pogodio za 2:0. Potpuni potop Modrih uslijedio početkom nastavka. Gavranović i Vešović su ispremiješali gostujuću obranu, a Crnogorac hladnokrvno vara Šempera 3-0, minuta i 50. 4 minute kasnije Gorgon je sa 20 metara pogodio sami Raša za Deliri na Rujevici 4-0. Ipak u finišu Modrih su se malo trgnuli. Najprije Sudani u 82. minuti iz blizine matirao Prskala, no čim su krenuli sa centra, Vešović je opet prevario Šempera. Točku na i je stavio Domagoj Pavić u 86. minuti za 5-2. Sada nakon 9 kola Rijeka ima 23, a Osijek 22 boda. Treći Dinamo je skupio 19, a Hajduk 17 boda. Osmi Inter ima 7, a 9 Cibali, 10 Split imaju 4 boda. Sredinom tjedna se igraju Hrvatski nogometni kup, a prvenstvo se nastavi idućeg vikenda. Hajduk u subotu dočekuje Cibali, Split je gost Goropadne Rijeke, a Dinamo igra protiv svog drugog sastava, ali u Kranjčevićevoj ulici. A 15. rujna 1979. dakle prije 37 godina u Splitu su započele mediteranske igre. Jasno, Splitski savez sportova taj dan je obilježio na način da je proglašen, to je dan splitskog sporta, dakle 15. rujna. Svečano je i veselo i dostojanstveno bilo i ove godine na proslavi koja se održala u Muzeju arheoloških spomenika. Tamo je bila kolegica Lea Vukić, evo što je zabilježila. Još jedan u nizu, Dan splitskog sporta, proslavljen je u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika. Dan koji se tradicionalno obilježava 15. rujna, kada su 1979. godine svečano otvorene mediteranske igre u Splitu, koje su bile zamašnjak budućih uspjeha splitskog sporta. Prigodnim riječima, kako je uvijek sport bio taj kojim se Split dičio i koji je iznjedrio mnoge sportaše svjetskog ranga, predsjednik Splitskog saveza Igor Boraska otvorio je Dan splitskog sporta, a ponosni je sakrio on i splitski gradonačelnik Ivo Baldasar. Mali grad, velikoga srca, još većih sportaša, a najviše olimpijaca. Dakle, dan splitskog sporta danas slavimo s podsjećanje na mediteranske igre, dakle, uzima se taj datum i mogu samo reći da je zaista biti časno na čelu grada koji je dao toliko vrhunskih sportaša, puno i svjetskih prvaka i olimpijaca. Kako je ove godine Dan splitskog sporta još posebniji i bogatiji za vrhunske rezultate splitskih sportaša, istaknuo je Hrvoje Akrap, gradski pročelnik za sport i sportsku infrastrukturu. Ove godine je čak još malo i posebniji, budući je prije mjesec dana, znači, završene su olimpijske igre u Riju. Imamo danas naših 4 sportaša splitskih koji su osvojili na olimpijskih igrama srebrne i brončanu medalju Blanka, tako da je na neki način ovaj dan danas posvećen njima. Uz hrvatsku rekorderku Viz Blanku Vlašić, osvajačicu olimpijske brončane medalje, posebna priznanja splitskim sportašima dobili su i srebrni olimpijac, hrvatski jedriličar Tonči Stipanović u klasi laser, te srebrni olimpijci u vaterpolu Josip Pavić i Anđelo Šetka. Splitski dan sporta, svi znamo koliko Split daje za sport i koliko je velike sportaše. Sportaši su izašli iz Splita, tako da je stvarno ovo veliki dan za nas i treba ga proslaviti. Eto, meni je drago što sam iz Splita sa možda najvećim uspjehom s ove olimpijade i stvarno sam sretan i ponosan. Stvarno je lijepo, pogotovo u Splitu, svi znamo, kao hvalimo se sportski grad, ovo ono, i kad si priznat kao sportaš, to ja mislim da jedna posebna čast i zadovoljstvo kao sportašu. Iako splitskim sportašima nisu uvijek laki uvjeti za treniranje i ponekad im nedostaje više novca, Splitsko-dalmatinska županija nekako se uvijek trudi da im pomogne koliko može. Jer kako je poznato, bez financijskog ulaganja nema ni dobrih rezultata. Evo, mi u županiji se doista trudimo da kroz različite vidove aktivnosti budemo prisutni u sportu. Jedan od možda najznačajnijih je da mi kontinuirano ulažemo u sportsku infrastrukturu. Ja bih podsjetio samo da kao županija smo osnivač velikog broja škola koje su, evo, zadnjih godina izgrađen veliki broj sportskih dvorana i da na taj način zapravo pridonosimo poboljšanju i podizanju kvalitete infrastrukture za naše sportaše.
No da se i uz manjak financija puno ostvariti može, dokazali su to splitski sportaši kojima je sport i više nego stil života. Upravo su se tu istaknuli splitski pojedinci na olimpijskim igrama u Riju, kako je naglasio predsjednik Splitskog saveza Igor Boraska, po kojima se Split ističe kao svjetska olimpijska karta osvajača medalja. Osim njih, nagrade su dobili i ostali sudionici olimpijskih igara, između kojih su Amar Musić u dizanju utega, koji je osvojio 15. mjesto, džudašica Barbara Matić, koja je ušla u 15. finala i mnogi drugi. I kao šlag na kraju, najveće splitske sportske nagrade za životno djelo, trofej Fabian Kaliterna i nagradu Mihovil Rađa za fair play i čestitost u sportu, dodijeljene su Petru Skansi, Rudolfu Rapfeldi i Siniši Tartalji. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike, ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. I za kraj odlazimo u daleku Kanadu, Kitchener. Grad, pored Toronta, tam je odigran 53. nogometni turnir Hrvata, Amerike i Kanade. Nastupilo je 19. momčadi. Po 16. put slavili su igrači crven, bijel, plavog Jadrana iz Chicaga, kojeg trenira i vodi naš Splićanin Siniša Alebić. Evo što smo zabilježili u dalekoj Kanadi. Organizator ovogodišnjeg nogometnog turnira, koji je okupio nogometne momčadi Hrvata, Kanade i Amerike, je bio nogometni klub Hrvat Kitchener iz kanadskog istoimenog grada. Nastupilo je 19 momčadi razvrstane u 4 skupine. Nakon međusobnih susreta unutar svake skupine, prvoplasirane momčadi izravno su se plasirali u 4 finale, a nas su među 8 najboljih osigurali najbolje drugoplasirane momčad. Ostale 3 momčadi dobili smo u dodatnim večernim kvalifikacijama. Drugi dan turnira rezervirana je za eliminacijske susrete. Croatia Connecticut je sa 1:0 savladala Zagreb Toronto, a istim omjerom crno-bijeli plavi Jadran je bio bolji od Hrvata i St. Catharina. Croatia London je pobjedila 2:0 Livno Okvila u posljednjem četvrtfinalnom ogledu. Croatia Cleveland je sa 2:1 porazila imenjaka iz Hamiltona. U prvom polufinalnom ogledu nije bilo pogodaka ni pobjednika. Spretniji sa bijele točke su bili igrači crne, bijele i plavi Jadrana koji su sa 5:3 savladali odličan sastav Croatia Connecticut. U drugom polufinalnom ogledu Croatia Cleveland je nakon bolje igre sa 2:0 porazila Croatia London. Finalni dvoboj pred više od 1000 gledatelja je počeo intoniranjem triju himni, a potom su kraljica turnira u pratnji predsjednika HNS-a Kanade i Amerike pozdravili aktere finala.
Unatoč silnom umoru i odigranih 6 utakmica te velikoj vrućini, gledali smo vrlo dobru utakmicu u finalu. Inicijativu imao crveni, bijeli, plavi Jadan, no opasno su u nekoliko navrata zaprijetili igrači iz Klivenda, spašavao je 2 puta Bečić. Ipak golove smo vidjeli u nastavku i to u istoj branci. Derek Hoffman i Dani Dragoji donijeli su više nego zasluženi trijumf sastavu iz Chicaga. Nije bilo pretjerane tuge u sastavu iz Klivenda, evo što su rekli treneri najbolji igrač turnira iz Splita Jure Trivković. Evo, prije svega htio bih čestitati i crvenom, bijelom, plavom Jadranu i svojoj momčadi i gospodinu Tončiju Viskoviću koji me zvao. Stvarno se ugodno osjećavamo, lijepo je biti pozvan. Turnir je dobar, s obzirom da je amaterski, ima dobrih igrača i još jedan put čestitke svima i večeras je neka fešta, tako da... Da, Ivane, kad si dolazio iz Splita, jesi li možda i zamišljao da će to ovako biti ovdje i život i sam turnir? Pa iskreno nisam. Prvo sam 4 dana došao u Cleveland, upoznao sve naše Hrvate od tamo i iznenadilo me koliko su zapravo povezani, koliko drže zapravo jedni do drugih. Stoga, ovo je svakako jedno ugodno iznenađenje za mene i jedna dobra priča. Slušajte, nogomet, lopta okrugla i dođe rezultate nije svaki tvoj dva nije dobar i nije loš, ali dobro su dječki se pokazali i htio sam uspjeti, ali nije tako došlo danas. Obitelj Lončar srcem i dušom su u svoj crn, bijeli, plavi Jadan. Evo izjava sportskog direktora, menadžera i predsjednika kluba. Igrače su se borile, zaslužili smo pobjedu. Bilo je jako teško, ali da nije teško, ne bi to slatko bilo. Guco, vi ste svjedok da Jadran nije samo onih 11 igrača unutar ovih 100 puta 60 metara, da je Jadran puno više od toga? Jadran ti je puno više od te 11 igrača što je se bore ko lavove, nego je Jadran kao čitava organizacija. Počeo sam sa moj tatom Marko Lončar, on je dao svoj krv i sve za ovaj klub i ja to sada pratim, ja i moj rođak Ante i radimo sve da budemo najbolji i da samo i što više da osvajamo. A kad se ti favorit zadnje 3 godine osvoje, normalno svak hoće da te skini sa brda, pa onda svak igra malo muškija, to je sve u redu, nije ništa da je neko namjerno išao i kad si prvak, vas hoće da te neko skini sa te titula. Nama nije drago kad ovako se napalo. Ante, uvijek i svi kažu da je u sportu najteže ponavljati uspjehe nego ih osvajati. Prošle godine bili smo zajedno u Chicagu gdje ste na jedan veleban način osvojili turnir. Ovdje je možda samo bilo u polufinalu problema nakon kaznenih udaraca u finalu. Ipak došla je kvaliteta do punog izražaja. Pa vidi se, dečki tu igraju već dugo godinama, znadu se. Samo je bilo pitanje kad će pas gol i ko će biti heroj u otu utakmicu. Ovo je 16. turnir da mi osvojimo, bilo je teško, vrućina je, bilo je tu dosta dobrih klubova, kao što uvijek morate imati dobru momčad i morate imati dosta sreće. Hvala Bogu, mi smo imali jedno i drugo da prođemo. Jutros, ispričavam se, u četvrtfinalu i polfinalu dosta igrača se ozlijedilo, no stisli ste se, stali ste svi zajedno pod istu kapu, pod isti stijeg, kao što je rekao Aleba, i došli zasluženo do ovog trijumfa. Naravno, 7 utakmica su igralo, momci su povrijeđeni, primili smo samo 1 gol, eto tako, malo i sreće kao što sam rekao i došli smo do kraja, do našega prvoga mjesta. Brojni Spičani su nastupili na ovom 53. po redu turniru. Vrata Jadana je čuvao Adrian Bečić, a pouzdani neprazni stoper je bio Josip Keran. Kao prvo, bilo je prelipo, zadovoljan sam, prezadovoljan. Ovo je druga godina da sam na ovom turniru hrvatskom, prekrasno je. Znači 20-30 hrvatskih ekipa iz cijele Amerike, Kanade, jedan prekrasan događaj, ali što se tiče same igre, ok, jučer je bilo malo lakše, 4 utakmice, 4 pobjede, danas isto tako, 3 utakmice, 3 pobjede, ali svaka utakmica je bila finalna utakmica, bilo je od prve do zadnje utakmice, svaka je bila neizvjesna, iako rezultat to ne tako ne izgleda, ali... Svaka utakmica je bila vrlo, vrlo jaka, ima tu dosta hrvatskih ekipa koji su jake, koji igraju nogomet. Ima još pet dosta momaka koji dolaze iz srca Splita, Dalmacije, Hercegovine. Zaista lijepo ih je vidjeti ovdje u ovim nacionalnim bojama. Istina, prekrasno. Hercegovina, Slavonija, Dalmacija, Lika i svakog krajeva Hrvatske, naše lijepe, naše dolaze igrači koji su školovani dole, koji su prekaljeni igrači, dođu ovdje i uveličaju ovaj veliki događaj za kanadski i američki nogomet u Hrvatskoj. Najgora je možda bila, za nje 2 utakmice bile najgore.
polufinale na penale, tu sreća može ići u obe strane, sreća je bila na našoj strani, finale 2-0 završava, nije to tako vagano bilo, oni su imali 2-3 šanse na 0-0, ali hvala Bogu, naše su šanse ušle, njihove nisu i završili tako kako je. Adrijane, ovdje sam sjedio za vrijeme tih šansi, čuo sam iz stožera tvoje momčadi Jadrana i navijača, kad si poletio za one tri opasne lopte, da si skočio, kao što kažu, iz prve gardijske brigade za Hrvatsku kao tigar, za svoj Chicago kao tigar. Ne bih tako objašnjava, to je jednostavno bila vratarska obrana, cijeli život treniram taj nogomet i cijeli život sam golman. To je za mene normalna obrana, ušao sam šut, kao što svaki put uđem u šut i ništa posebno, to što neko komentira ko gardijska, to ne komentiraju. Ja, šalimo se malo, no vratimo se zbilji i ozbiljnosti. Jesi li kad si dolazio iz Splita i očekivao da će to biti ovako jedan prekrasan happening? Stvarno je prekrasno, ne mogu reći, kvaliteta je možda lošija nego što sam navikao u Hrvatskoj u drugoj ligi, ali ljudi žive ovdje za tu Hrvatsku, ljudi puno više štuju taj hrvatski narod, hrvatske pjesme, nego što recimo u Hrvatskoj se štuje. I stvarno je narod ovdje lijep, ljudi vole svoju državu, vole svoje preke i prece i stvarno je prekrasno ovdje. Ljudi žive za taj nogomet, za hrvatski grb i hrvatsku himnu i nemam riječi. Brojne uspjehe sa klubom iz Chicaga potpisuje bivši igrač, danas trener Siniša Alebić, no svaki turnir nosi nešto novo, nove izazove, kaže Siniša. Ja sam najavio, kad sam bio u Splitu prije 15 dana, bili smo skupo u emisiji i pitao sam me u vezi hrvatskog turnira, ja sam izjavio da Jadran uvijek ide na prvo mjesto i hvala Bogu, evo 4 godine zaredom se ostvarilo normalno ponovo prvaci i posebno bi tija istaknuti ekipu Connecticuta u polufinalu koja nam je dala dobar otpor, imali smo sreće, dobili smo na penale i normalno mojim prijateljima iz Clevelanda svaka čast na fair i korektnoj utakmici, ali ja mislim da smo bili za nijansu bolji i hvala Bogu, evo 16. turnir crven-bijeli-plavoga Jadrana je u vitrinama kluba. Bili ste u pravu kad smo se pripremali na put iz hotela prema ovom igralištu zdanju. Danas uoči ove tri zadnje utakmice kad se rekli da zaborave iz one jučerašnje glatke pobjede 3-1, 3-0, 3-0, 4-0, da evo nešto sasvim drugo danas ih očekuje. Pa ne samo jučerašnje pobjede, ja uvijek gledam i govorim mojim momcima i probajem objasniti, za mene svaka utakmica finale nečega. Znači u grupi svaka utakmica i to je bilo iscrpljujuće i momci su bili umorni. I hvala Bogu, odradili smo posao kako treba i ništa. Do godine, ako Bog da, peti ćemo doniti iz Milwaukee-a. Siniša, jedan bitan detalj, rekli ste da vam treba ne 11, 12, nego 20 spremnih, zdravih igrača i bili ste opet u pravu, nekoliko se momaka se ozlijedilo, nažalost imali smo jedan odlazak u bolnicu, vjerujem da je sve u redu sa vašim ozlijeđenim nogometašem. I evo ga, opet 20-ak je ljudi opet moralo iznijeti to. Ne igra 11 igrača nikad. Nikad ne igra 11 igrača. Igra 20 igrača, igra uprava, igra vodstvo kluba. Znači svi skupa igramo utakmicu. I to je velika prednost crven-bijeli-plavoga Jadrana. Znači u svakom momentu što god da se dogodilo imamo rješenje. Ne mora ja nekad biti u pravu, ali imam mog asistenta Bucu Marka Lončara koji mi dođe ako nešto vidi normalno sa strane, bolje vidi nego ja. I hvala Bogu i konstatiram, dođe mi, priđe mi, reče mi šta on misli svoje mišljenje, ali šta govorim. Igramo svi 20-25 ljudi, a ne samo 11 ljudi na terenu. Na zajedničkoj večeri dodijeljene su plakete i zahvalnice svim sudionicima turnira, a proglašeni su najuspješniji pojedinci i momčadi na turniru uključeni. Najviše i to 6 pogodaka je poručio Derek Hoffman iz crven bijeli plavog Jadana. Najbolji vratar dolazi iz Connecticuta, a on je Antonio Ilić, fair play sastav je Croatia Hamilton, a najbolji igrač, kažu organizator, je bio Jure Trivković, Splićanin u sastavu Croatia Cleveland. I evo nas na samom kraju još jednog sportskog izdanja emisije Dribling. Gledajte nas reprizno u petak od 17 sati, idući sastanak u isto vrijeme na istom mjestu, idući ponedjeljak 18 sati 55 minuta. Svo to vrijeme ostanite uz program vaše i naše televizije Jadan. Želimo ugodan ostatak večeri.